Staklarske peći su srce proizvodnje ove tvornice. Moj tim je zadužen za praćenje procesa punjenja sirovinama, taljenja stakla I distribuciju stakla na vruću zonu. U našoj službi kontroliramo kvalitetu sirovina I krševa na način da analiziramo određene parametre, poput postotka vlage I granulometrijskog sastava. Rad u kontinuiranom procesu koji zahtijeva 24-satnu prisutnost 365 dana donosi odgovornost I izazove, ali I priliku za brzu reakciju I učenje. Uloga mješavone smjese u proizvodnom procesu je pravovremena I prema zadanoj recepturi doprema smjese u staklarske peći. Najvažnije je dobro pripremiti uzorak, što je vrlo važno za vjerodostojnost samih rezultata. Naša preciznost I točnost u radu važna je za kvalitetu I boju stakla, što je I našim kupcima jedan od najvažnijih zahtjeva. Moj glavni zadatak je utovar staklenog krša u silos, koji potom odlazi u sortirnicu na čišćenje I sortiranje. Na poslu dajem 100% od sebe kako bi sve što bolje funkcioniralo. Svakodnevno dolazimo u neke nove situacije. Posao u Vetropacku omogućuje mi svakodnevno primjenu stručnog znanja kojeg sam stekla tijekom svog obrazovanja I to me stvarno motivira. Fascinantno je gledati proizvodnju staklenke I staklenih boca, a kamoli biti dio tog procesa.